Namještanje za fotografiju koje će ostati u sjećanju za 176 promovenata Strojarskog fakulteta u Slavonskom Brodu. Naime, oni su bili zvijezde 28. svečane promocije, radi se o sveučilišnim specijalistima strojarstva, magistrima inženjerima te prvostupnicima koji su zaslužili svoje diplome. Osjećaj je dobar, odličan. Mislim da ono, da onaj tren kad diplomiramo, kad baš završimo fakultet, da je puno veći doživlja. Ovako ova promocija je više, ajmo reći, od onih koji gore sjede u publici, naših anđela dugogodišnjih koji su nas djetinjstvo odgajali, obrazovali. Radi se o roditeljima čija zadaća možda još nije završena. Naime, diploma danas znači mnogo, no sama po sebi ne jamči uspjeh, slijedi traženje posla. Nadam se da će biti dosta kolega je uspjelo naći, a isto nadam se da će biti tako. Mislim da, da nas čeka neka budućnost kakva takva, ali čeka. Nikola s druge strane već ima posao koji će zbog diplome sada lakše i zadržati, a kao i mnogi drugi smatra kako strojarstvo ima budućnost. Ima perspektivu, samo treba još više ulagati i naravno nastaviti sa poticajima za studente. Promociji su nazočili predstavnici Osječkog sveučilišta Josipa Juraja Strossmayera, grada Slavonskog Broda, županije, ali i poneki gospodarstvenik. Dekan Ivan Samardžić je tijekom svečanosti istaknuo kako se radi o velikom danu, kako za grad, tako i za cijelu Hrvatsku. To je doista veliko bogatstvo i naši studenti i njihovi roditelji i mi, nastavnici, djelatnici Strojarskog fakulteta, ponosni smo na naše studente, na naše današnje promovente, jer to je istinska vrijednost našega društva, to je ono što će nas odvesti u bolju budućnost i ovakovim događajima treba daleko više pozornosti posvećivati. To je ono što je vrijedno, to je ono što promovira vrijednosti našega društva. I mi to upravo današnjom 28. promocijom i činimo. Iako je situacija u gradu, ali i u Hrvatskoj daleko od ružičaste, zanimanje za strojarstvo se ne smanjuje. Velike su mogućnosti za zapošljavanje, puno veće nego u nekim drugim područjima, na kraju krajeva tržište rada. Kako u Republici Hrvatskoj, tako i u Europskoj uniji traži stručnjake iz područja strojarstva. Nama je drago da je to tako i sve veći broj srednjoškolaca koji su završili kvalitetne srednje škole, gimnazije, tehničke škole, odlučuju se upravo za studij strojarstva. Odljev mozgova često je spominjan i svakako je u porastu, no to današnjim slavljenicima nije u samom prvom planu. Mislim da ovaj tren neće odlaziti u inozemstvo, smatram da neki dio i obol da ostavimo i ovaj naše Hrvatske ako uspijemo. Ako ne bude naravno prilike za nas ovdje, ićemo negdje dalje, vjerujem da je to mišljenje svih studenata, tako i moje. Previše znanja nijedna zemlja ne može imati, pa se nadamo kako će svih 176 svježih stručnjaka pronaći sreću kod kuće.